Buzuri za vaš svijet. ABS. Glamping je mjesto gdje priroda susreće moderni luksuz. Riječ glamping ujedinjuje glamur i kampiranje, a prvi se put pojavljuje 2006. godine i od tad bilježi sve veću popularnost. U Istri je isto tako se popularizirao u zadnje vrijeme. Počeli su se otvarati i diljem Dalmacije glampinzi, a ovako naš je jedan malo posebni, zato što uglavnom su svi glampinzi i u Istri i u Dalmaciji na samom moru. Mi moramo se ipak istaći u odnosu na njih, na neku diversifikaciju. Otvoreni smo više prema prirodi. Recimo ove godine smo odlučili da nećemo kositi opće travnjake tijekom proljeća radi diversifikacije flore i faune. Najčešće gosti su sa sjevera Europe, znači uglavnom Nizozemci, Belgijanci, ima dosta Njemaca, Austrijanaca, nama dragih Slovenaca, susjeda, ima i dosta Hrvata. Za razliku od kampa koji podrazumijeva korištenje zajedničkih sanitarnih čvorova i rustikalnije iskustvo ljetovanja, glamping šatori nude konformni smještaj. Nudi tu luksuznost, znači imaju, ovi naši šatori nemaju svi, ali većina imaju dosta dobro opremljenu kuhinju. Imaju kupatilo, ne moraju koristiti kupatilo zajedno sa svim ostalim gostima. Znači, ipak imaju tu neku svoju privatnost koju, recimo, kamperi možda i nemaju. Istarski kamp Floria Glamping Garden, u kojem su posađene samo autohtone biljke, ima 8 glamping šatora s modernom infrastrukturom koja osigurava maksimalno uživanje u privatnosti i odmoru u prirodi. Imamo 3 različite vrste, jedan nam je sa džakuzijem, imamo 4 šatora sa vlastitim bazenom i sa malom kuhinjom i 3 su ovako više familijarna šatora koji nemaju ni bazen ni džakuzi, ali zato imaju dosta dobro opremljenu kuhinju i naravno svi imaju svoje kupatilo, neki imaju čak i 3 tuša, 2 unutarnja, 1 vanjski. Kvadratura šatora je 48 kvadrata zajedno sa terasom. I naši šatori nemaju svaki svoju određenu parcelu, kao bismo rekli okućnicu, već imaju svoju terasu. Međutim, neki veći šatori isto imaju prostora da si mogu napraviti roštilj ili staviti stolove van smještajne jedinice. Na zajedničkim prostorijama, poput restorana, korištena je aluminijska ABS stolarija visoke energetske učinkovitosti. Ugrađena je velika staklena stijena s ulaznim vratima antracit boje te podizno klizne stijene bez praga koje povezuju restoran i vanjsku terasu s bazenom, a aluminijski vertikalni stupovi cijelom objektu daju dodatnu vrijednost. Znači, u sklopu kampa imamo uređeni grill koji mogu koristiti svi gosti kampinga. Zajedno imamo veliki bazen, veliko sunčalište, ujutro gosti mogu konzumirati doručak, imamo 3 vrste doručka. Najviše uzimaju naš, naravno, istarski doručak sa domaćim proizvodima sa područja Labinštine. Imaju jako puno zelenih površina, još uvijek nismo išli ulaganja što se tiče sporta. Radili smo malo istraživanje lani među gostima, međutim, evo, nije se pokazao nekakav poseban interes, pa iz tog razloga to još nismo realizirali. Znači, okrenuti smo prema prirodi, prema ekologiji, postavili smo sunčane panele, voda se grije iz sunčevih panela, koristi se isto tako ta električna energija, imamo punionicu automobila. Ova vrsta ljetovanja istovremeno zadovoljava avanturistički duh, potiče neovisnost i osjećaj slobode, uz smještaj u predivnim glamuroznim šatorima. Glamping predstavlja idealan balans avanture i luksuza, a porastom interesa za ekoturizmom i održivim putovanjima, ovaj će se koncept vjerojatno sve više razvijati.